Da, imam fotoosjetljivost i audio osjetljivost, tipa jaka bijela svjetla koje su iz nekog glupog razloga u svim školama, bolnicama, trgovinama i slično, koje neurološki djeluju grozno, općenito na percepciju, mozak i slično. Znao sam imati jako užasne glavobolje u srednjoj školi, upravo zbog toga, kad bi bila popodne škola, morali bi samo ta svjetla, većinom bi zabio glavu pod kapuljačama i ne bi gledao ili bi pokušao izići vanka. Jednostavno, kad se god nalazim u tim svjetlima je to toliko jako izraženo, određen jak pritisak je u glavi, dođu općenito glavobolje, migrene, tako da što više mogu izbjegavam to, ili nosim sunčane naočale, ili pokušavam se udubiti u neku knjigu ili nešto. Što se tiče audio, i tip, općenito jaka svjetla, to dosta utječe, tako da uvijek moram imati atmosferičnu rasvjetu u stanu, u domu, prirodnije narančasto žuto svjetlo. Kad sam na laptopu moram većinom koristim screen za žuto svjetlo ili naočale koje reguliraju to. A što se tiče audio senzorike, tipa jaka buka koja je zapravo neritmična. To možda teško nekako objasniti, no općenito cijeli dio sa prometom, biti na javnim mjestima gdje je jak žamor, gdje je nekontroliran izvor te buke koje je doslovno bespotrebna, djeluju totalno gušujuće na mozak. Tako da već nosim čepiće za uši koji izoliraju određen dio te buke u javnosti, ili slušalice si stavim white noise ili neku binaural tones kako bi mogao osjetiti određen balans u samom strukturi razmišljanja sam tim tome, jer zapravo što se tiče autizma je i ovog sa ADHD-om je mozak dosta brže percipira i upija to sve, tako da je sve jako izraženije. I što možda jedna od stvari koje uvijek još uvijek srećan je kad ljudi misle da se osobe preuveličavaju to ili misle da to izmišljaju, samo zbog toga što mogu dobro kontrolirati možda u tim situacijama, ali zapravo to stvara jako velik disbalans. Ako su mogućnosti, promijenite rasvjetu u školama, djeca tu provode većinu vremena i nije toliki problem promijeniti fluorescentnu rasvjetu u prirodnije svjetlo, jer mislim da to na kraju dana je najbazičnija stvar koja se može učiniti općenito za djecu i ljude danas u ovom okolišu u kojem živimo. Imam li problema sa senzorikom? Imam, ali mislim da sam se relativno navikla na to. U biti naučila sam prilagoditi sebi svijet po tom pitanju. Znači ne stavljam u usta stvari koje ne mogu staviti u usta, nemam tkanine koje me uzrujavaju, živim dosta u miru, jer smeta mi buka, smeta mi svjetlo jako, tako svašta nešto. I skroz sam ok kada nema tako tih nekih agresivnih podražaja prema meni, jel? A ovo ostalo kad se dogodi se, ali ako je u puno manje mjeri, onda mi je skroz ok i prihvatljivo. Naravno da imam problema sa senzorikom. Od zvukova koji me dovode do ludila, dok nisam osvijestila, u principu, ja sam mislila prije da jednostavno to svima tako, samo da ja puno lošije se nosim s tim, dovodilo me do ludila. Znači, nekontrolirani zvukovi, buka koja meni ne odgovara, treba mi tišina, a u isto vrijeme, ne u isto vrijeme, ali u istom danu ili u istom satu mi može super odgovarati jako glasna glazba, ali ona koju sam ja pustila, ne neko drugi. Jako sam osjetljiva na mirise, i ugodne i neugodne. Obožavam nositi jake parfeme, mrzim kad drugi ljudi nose jake parfeme. Nekad se osjećam ko lovački pas, doslovno, kako njušim stvari, kako ih percipiram. Osjetljiva sam na teksture, na materijale, dakle, svi moji prijatelji, članovi obitelji prije moje dijagnoze autizma znaju da sebi odjeću kupujem samo ja, zato što
može biti 100% pamuk, ali da je kriv. Objašnjavala sam mami prije 10-ak godina razliku između dvije plahte. Jedna je bila odgovarajuća, druga nije. Druga imala nekakve mucice po sebi, nešto nisam mogla na tome ležat. Izgleda ipak nisam princeza Graška, nego samo autistična. Imam problema i sa jakim svjetlima i u principu jako sam osjetljiva. Nedavno sam otkrila da me buka zapravo vodi u meltdowne, s tim da, velim opet, ne mogu doći doktorici reći znate ja imam meltdown, mogu reći imala sam panični napad. Buka, naročito pozadinski glasovi. Evo sad jako dobro maskiram, na primjer, da nisam ni jednom izmakla rame. Zbog grudnjaka koji me non stop smeta na ključnoj kosti otraga. Zbog čega ne mogu nekad spavati. Znam me doduše smetati rub hlača, odnosno tajci, ali sam toliko nekako naučila to kontrolirati da više zapravo niti ne primjećujem. Znači, toliko sam na uštrb sebe i sjećam se tih svojih monologa sama sa sobom, internih monologa, o tome da kaj glumim, zašto bi mi to smetalo, nema razloga da mi smeta, kaj si tako osjetljiva na sve, i nekako sam naučila trpiti. Imam li problema sa senzorikom? Pa imam, da. Mislim da mi najviše smeta buka. Odrastala sam u velikoj obitelji i bilo nas je puno za stolom uvijek i tu sam već kao dijete znala staviti ruke na uši i znala bi uvijek moliti mamu da me pusti, da odem sa stola gore u svoju sobu, da to ne mogu, da me boli glava, da ne mogu izdržati. Trenutno na poslu isto jako mi je naporno ako svira radio, ljudi pričaju glasno, jako mi je teško se koncentrirati. S druge strane imala sam i posao gdje je bilo jako mirno, ali gdje smo bili pod umjetnom rasvjetom i tu sam shvatila koliko me i ta umjetna rasvjeta grozno mi je smetala. Nabavljala sam naočale sa žutim staklima, plavim, imala sam užasne glavobolje,